Svježa izvješća u posljednjim satima govore da Benjamin Netanjahu traži od svoje stranke Likud da mu dodijeli 10 rezerviranih mjesta za kandidate po njegovom izboru na izbornoj listi stranke. Sada bi 8 od tih mjesta bilo među prvih 25. Kanal 12 izvještava da će stranka glasati o prijedlogu sljedeći tjedan prije stranačkih predizbora početkom idućeg mjeseca. Ali neki utjecajni članovi unutar stranke navodno nisu zadovoljni, što otkriva rijetku unutarnju borbu za moć oko toga tko će oblikovati budući sastav Likuda. Kako bismo razgovarali o ovome i još mnogo toga, zadovoljstvo mi je poželjeti dobrodošlicu političkom analitičaru Gilu Hoffmanu u studio. Drago mi je što te vidim, Gile. Dakle, Benjamin Netanjahu, koji se suočava s pritiscima na međunarodnoj sceni u zemlji, od oporbe, a sada i unutar svoje stranke Likud, objasni nam koje su trenutno zabrinutosti unutar vladajuće stranke i što bi to moglo značiti za premijera kada dođe vrijeme izbora. Dakle, Bonita, ono što se dogodilo jest da je Netanjahu izašao ojačan iz svojih pravnih postupaka gdje su suci jasno dali do znanja da ne misle da će optužba za mito izdržati. I zbog toga je to vodstvo Likuda pokazalo da Netanjahu neće nigdje otići tako skoro. Čak su da u jednom intervjuu koji je bio vrlo ulizivački, gdje su ga pozdravili kao Netanjahua, kralja Izraela, na njegovoj matičnoj televiziji Kanal 14 prošlog tjedna, pitali hoće li se kandidirati i za 30 godina. Čovjek ima 76 godina. I tako nakon toga mogao je tražiti koliko god mjesta želi. Nema dovoljno kandidata da popuni 8 mjesta među prvih 25 mjesta za kandidate koje bi on izabrao. Razlog zašto to forsira je taj što želi izvršiti pritisak na ljude koji glasaju na predizborima i reći im ako izaberete ljude koji mi se ne sviđaju, jednostavno ću ih spustiti na listi tako što ću druge pomaknuti prema gore. On može pomaknuti ljude koji su glasovanjem pali niže na listi prema gore. On može sam odlučiti o svemu. Još je prerano ulaziti previše u detalje o tome što bi se moglo događati unutar stranke Likud. Uglavnom, što mislite, tko bi mogli biti vjerojatni kandidati koji bi mogli biti potencijalni suparnici Benjaminu Netanjahu iz njegove vlastite stranke? Vaše mišljenje? Pa nikoga neće izazivati. Dok god je tu, on je vođa Likuda. Svatko koga je pokušao izazvat, našao se izvan stranke, barem privremeno. Vidjeli smo izazov koji je pokušao Gideon Saar, koji je pokušao Juli Edelstein. Juli je tijekom vikenda objavio da se više ne kandidira unutar Likuda. On vodi stranku željeznom rukom. Ali jednog dana, Benita, imat ćemo najzanimljivije izbore koje smo ikada imali za vođu ove stranke, jer je u 100 godina imala samo 4 predsjednika stranke. I svi su postali premijeri. To je stvarno dobar posao ako ga možeš dobiti. I vrlo lako bi moglo biti 15 kandidata za tu poziciju. Ranije ste spomenuli intervju za Channel 14 News. Znamo da je Benjamin Netanjahu, koji je više puta razgovarao sa američkim medijima, posebno za Fox News. Vaše mišljenje, zašto on bira tu platformu da se obrati svijetu koristeći međunarodne medije kako bi prenio svoju poruku upravo sada, a puno manje na domaćem planu? Prije svega, 2 intervjua za Fox News u posljednja 3 dana bila su namijenjena utjecaju na Donalda Trumpa. Donald Trump ide u Tursku na važan sastanak. Turci traže razne avione koje Izrael ne želi da oni dobiju. Dakle, ovo je Netanjahu koji ulazi u Trumpov prostor kako bi progurao svoju agendu. Ali na domaćem terenu, odakle ja dolazim, naravno, on izgleda kao državnik. Ne postavljaju mu se nikakva teška pitanja. Današnji novinar na Foxu stalno mu je govorio koliko je u pravu i sve ostalo. I odmah nakon istog toga što je imao na kanalu 14, postoji WhatsApp grupa novinara koji prate premijera. I Jake Tapper od svih ljudi, jedan od glavnih voditelja na CNN-u, požalio se. Rekao je da u posljednje vrijeme previše razgovara s Foxom. Kako bi rekao, znaš, možda bi trebao dati nekome tko nije na njegovoj strani priliku da ga intervjuira. Biće zanimljivo vidjeti hoće li davati sve više domaćih intervjua ovdje u zemlji uoči izbora. U međuvremenu, ovdje kod kuće, izraelska vlada nastavlja s nizom spornih zakona.
Očito je da se žuri, jer na kraju sljedećeg tjedna počinje ljetna stanka. Žele sve to završiti prije izbora. Tako je, dakle, govorimo o prijedlogu zakona koji bi naštetio glavnom državnom odvjetniku i koji bi pokrenuo političku istragu, a ne državničku istragu o događajima od 7. listopada. I govorimo o prijedlozima zakona koji bi pomogli ultraortodoksnima za koje se čini da će vjerojatno biti usvojeni, osim ako Likud ne odluči uzvratiti. Upravo večeras ultraortodoksni su objavili da ne mogu podržati prijedlog zakona koji bi naštetio medijima koji su protiv Netanjahua u Izraelu. To je bio njihov dio dogovora, trebali su podržati taj prijedlog zakona. Ali Likud može reći, pa vi ne podržavate naš prijedlog zakona, mi nećemo podržati vaš prijedlog zakona u zadnji trenutak. Dakle, sljedeći tjedan bi mogao biti prilično zanimljiv. Zvuči kao da bi odbor mogao glasati za napredovanje prijedloga zakona koji proširuje rodnu segregaciju u akademskoj zajednici. Ukratko, što to točno znači? Mislim, trenutno nije dopuštena rodna segregacija u akademskoj zajednici, ali ultraortodoksni tvrde da će to pomoći dovesti više ultraortodoksnih u akademsku zajednicu. Zapravo to je prijedlog zakona koji više dolazi iz stranke Ben Gvira. I zato misle da će to pomoći takozvanim Haredi Leumi, religioznim cionistima koji su tvrđi i žele da muškarci i žene služe odvojeno. Pogledajte, i Ben Gvir mora nešto dobiti na kraju, jer Netanjahu želi osigurati da će i sljedeći put biti dio njegove političke baze. A u najnovijem razvoju događaja tu je Tali Gottlieb, koju smatraju najjačom ženom u Likudu. Ben Gvir je pitao Netanjahua može li je dobiti za svoju listu. Vidjet ćemo kako će to ispasti. Pa sigurno ćemo vidjeti reakciju na takav zahtjev. Hvala vam na vašim zapažanjima. Toliko toga još treba razjasniti u nadolazećim mjesecima. Politički analitičar Gil Hoffman, hvala vam kao i uvijek što ste bili ovdje u studiju.